Ja sam razočaran. Prije svega rezultatom, jer naravno da sam želio, težio i mi smo sve pokušali napraviti da utakmicu dobijemo. Znali smo da će biti teško, znali smo da neće biti jednostavno, znali smo i svu kvalitetu Hajduka i prvo polovreme gdje smo pokušali automatski visoko stada im prekinemo taj njihov prvi pas, što je uspjelo, imali smo te situacije, ali ponavljam, imali smo te dvije pogreške u defanzivnom skoku koje su bile fatalne za momčad i jasno i za rezultat. Jedna zaslužena naša pobjeda, jedno veselje za ovaj puk, naš dalmatinski. Jako sam bio sretan zbog njih svih, među ostalom zbog i moje familije koja je bila tu prisutna, a i zbog samih nas igrača, stožera i cijelog kluba. Dinamo, čestitke. Mislim da je bila jedna utakmica dobra, korektna. Po tom pitanju ja sam možda osjetio malo tendencijalno suđenje na početku. Kao što sam pohvalio prijašnjim kolima dobro suđenje, danas sam imao nekakav osjećaj, međutim to je sad manje bitne nakon ove pobjede. Ja?